Vatrogasci mogu se pohvaliti najuspješnijom protupožarnom sezonom u proteklih 10 godina. Ove godine je opožareno čak 98% manje hektara nego lani kada je vatrena stihija harala Priobalje. Da, no ovo ljeto još uvijek nije gotovo, upozoravaju vatrogasci i pozivaju građane na oprez. Ilija Radić. Ovakve nemile scene srećom ovog ljeta nismo gledali. Nakon prošlogodišnje najgore protupožarne sezone uslijedila je ovogodišnja, najbolja. U ovo vrijeme 2017. godine opožareno je bilo 89.000 hektara, a ove godine čak 98% manje, 2.400 hektara. Vatrogasci priznaju kako su ove sezone vremenske prilike povoljnije, ali za smanjenje požarne opasnosti zaslužna je, kažu, i koordinacija uključenih službi. Vratimo se i nadzoru kamerama, vratimo se besposadnim letjelicama koji su uključeni i drugim mjerama, radu policije na terenu, zaista i otkrivanju počinitelja. Opečeni prošlogodišnjom vatrenom havarijom, vlada je na jedno mjesto okupila vatrogasce, Državnu službu za zaštitu i spašavanje, policiju i vojsku, kako bi se u Centru za koordinaciju, vođenje i gašenje požara povećala spremnost i brzina reakcije. Centar je posjetio i premijer Andrej Plenković. Vatrogasci, policajci, pozdrav domovini! Voditelji službi premijeru i ministrima Božinoviću i Krstičeviću predstavili su rad centra i aktivnosti koje su dovele do smanjenja broja požara. Mi razinu snaga podižemo, ovisno o indeksu opasnosti, tako smo dosta... A premijer je bio zadovoljan onim što je čuo. Digli smo na puno viši stupanj elemente sinergije, koordinacije, integracije svih dionika. Možemo za sada biti zadovoljni, učinit ćemo sve da i ostatak ovih vrućih tjedana koji je pred nama prođe ovako niskim intenzitetom kao što je to bilo i do sada. Danas su na području Hrvatske bila aktivna 3 požara. Oni u Muću i Metkoviću su ugašeni, a pod kontrolom je i onaj najveći koji je jučer buknuo na Braču. Trenutno se prevoze kruške uz pomoć helikoptera na Selca na Braču i to je ono što se poduzme sada aktivnosti da se što prije to požari proglase ugašenim. No i dalje treba biti oprezan, upozoravaju vatrogasci, jer sezona još nije gotova.